sutkinja u tom slučaju odlučuje da neće za dotičnog tražiti istragu i zatvor, nego da samo neke mjere opreza daju i evo, nažalost, još jedna tragedija. To je nas sve skupa zgrozilo, osuđujemo svako djelo, kazneno djelo teškog ubojstva, naročito femicida. Mislim da nijedna vlada do sada nije napravila toliko kada je riječ o mijenjanju zakonskog okvira, novim kaznenim djelima koje smo uvrstili, plus povećanje kazni. Znate, zakonodavac na prijedlog vlade može učiniti okvir. Provedba u ovom konkretnom slučaju je na sucima, dakle na hrvatskom sudstvu, nemamo utjecaj na to što će suci u pojedinom slučaju učiniti, međutim svaki ovakav slučaj je signal onima koji donose konkretne odluke u pojedinim životnim situacijama, koliko je važno biti oprezan, koliko je važno, pa mogu slobodno reći, biti strog kako bi se prevenirale ovakve situacije kao što je ovo na koju se referirate.